našega dragog Cicu. Crkva nas prima, želeći nas osnažiti riječima vjere, ujedno učiniti postojanje naše dane. Vjerujemo naime Kristu, koji je umro za nas, da, bilo da živimo, bilo da umijemo, zajedno s njime živimo. Stoga ćemo ovom slavu, svi zajedno, za svoga brata, sazvati našega spasitelja i međusobno se tješiti. Gospodine, želeći spasiti izgubljeno, nisi smatrao nedostojnim uzeti ljudski mir. U Krista gospodina i u njegovu riječ, zato se s tom nadom i opraštamo. Doduše, njegova vjera nije bila spektakularna, demonstrativna, ali u Zlatku je vjera nije samo tinjala, već ga je nosila i kroz život, prema riječima proroka Izaje, primljenih od Isusa. Neće vikati, i na ulicama glas mu se neće čuti, ni zgažene trske neće slomiti, ni ugasiti stjenja potrebnije. Ivati. Primjerom svojim omogućio si mi da sanjam da je sve moguće. Simbol si generacija jednoga grada, a meni si tata, moje djeci, dede. Zagreb, tak imam te srđu se tvojno smjerno utječe. Dušu sluge svoga milostivo primi i obdari obiljem svoga smilovanja. A što je za zemaljskog, na zemaljskom putu, na se nauka, neka tvoja dobrota očisti, te oslobođen spona smrtnosti, zasluži prijeći u životu.